emisiju Radio Most, Radio Herceg Bosne i Radio Melbourne iz Australije. Bolje vas našao, veselim se vašim pozivom i radujem evo da možemo razgovarati. Gospodine Čoviću, evo do kraja izbora ostalo još jako malo vremena. Može li se dogoditi scenarij iz prošlih izbora kada su legitimno izabrani Hrvati izbačeni iz vlasti, iako je Hrvatska demokratska zajednica Bosne i Hercegovine s partnerima osvojila više od 80% hrvatskih glasova? Može li se ponoviti nova platforma? Pa naravno, uvijek postoji mogućnosti za takav jedan scenarij, obzirom da nam je Ustav i izborni zakon kakvi jesu, koji omogućavaju, znači, da iz federalne jedinice kao jedna izborna jedinica, gdje su Bošnjaci brojno dominantni, u istinu izaberu ne samo člana predsjedništva, nego i jedan dio predstavnika u Dom naroda, po time i federalnu vlast. Međutim, ja sam siguran da ovo što sad radimo kao Hrvatski narodni sabor organiziran oko Hrvatske demokratske zajednice i drugih stranaka koji su prihvatili zajednički nastup na ovim izborima, dobit ćemo toliko uvjerljivu većinu da će biti, ja mislim, skoro neizvodivo da netko koji je vodio se takvim scenarijem nešto slično ponovi, iz prostog razloga što prošli put kad se to napravilo s takozvanom platformom, a i prije 12-13 godina s Alijansom, napravili su jednu toliko duboku krizu u Bosni i Hercegovini od koje se teško možemo i danas i oporaviti. Tako da sam ja, kažem, uvjeren da će naš rezultat, koji će po meni biti iznad 70% hrvatskog glasačkog tijela, biti dovoljan ovaj put da pokaže svima, i Bošnjacima, i Srbima, i svim Hrvatima, koji možda i drugačije razmišljaju, koji predstavnici međunarodne zajednice, da je sulud scenarij da se legitimne Hrvate izbacu iz vlasti. Sukladno odluci predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora, sve stranke članice HNS-a izlaze zajedno na izbore osim HDZ-a 1990. Dugo ste razgovarali s njihovim vodstvom. Zbog čega su oni odlučili na ovim za Hrvate prevažnim izborima okrenuti leđa Hrvatskom narodnom saboru? Pa ja teško mogu naći neki racionalan razlog, međutim, najbolje je da oni odgovore na ta pitanja. Mislim da su joj izigrali jedan duboko vrijedan projekat gdje se združenim snagama pokušala ovaj put poslati jasna poruka da je nužno u Bosni i Hercegovini riješiti hrvatsko nacionalno pitanje, realizirati u potpunosti hrvatski identitet u Bosni i Hercegovini, jer to duh Bosne i Hercegovine, i zbog toga na vrlo jasan način iskazuje mi svoju žalost što se tako nešto desilo. Mi smo ovaj put, kažem, okupili sve druge stranke koje su spremne bile na sličan način promišljati o budućnosti i Bosne i Hercegovine, hrvatskog naroda, a onima koji su izabrali ovakav put, koji danas pokušavaju čak obići i neke strogo bošnjačke područja Bosne i Hercegovine kako bi dobili neki glas, ja želim sreću u životu, ali ja se duboko nadam da će i povijest i hrvatski narod debelo kazniti već na ovim izborima zbog toga. Vi ste ponovno istakli zahtjev za 4 federalne jedinice, među kojima bi jedna bila s većinskim hrvatskim pučanstvom sa sjedištem u Mostaru. Je li to rješenje za Bosnu i Hercegovinu? Mi već drugo tragamo za rješenjem kako na neki način riješiti pitanje racionalnosti ustroja Bosne i Hercegovine, da Bosna i Hercegovina ostane prije svega organizirana država koja ima svoju euroatlantsku budućnost, a da s druge strane napravimo je tako da zadovoljimo interese 3 konstitutivna naroda i svi oni koji se ne izjašnjavaju tako. Uostalo, to je taj duh Bosne i Hercegovine za kojeg smo se opredelili još na referendumskom pitanju prije 20-ak i nešto godina. Ja sam siguran da postoji više rješenja koji mogu odgovoriti na ovo pitanje, ali jedno od njih koje danas mi se čini najinteresantnije, koje prihvaća većina sugovornika s kojima ja pričam, eksperata, bez obzira iz kojih su naroda, iz međunarodne zajednice, je federalizacija Bosne i Hercegovine. Iz toga mi nudimo koncept od 4 federalne jedinice ustroja, od kojih bi jedna federalna jedinica bila Sarajevo kao distrikt, odnosno glavni grad Bosne i Hercegovine, i vjerujem da bi time riješili pitanje i ove neracionalnosti organizacije, time rješavamo i otklanjavamo broj razina vlasti koji sad imamo 5, a dovodimo i na razini 3, znači ovaj naš prijedlog je sačinjen na način da imamo državnu razinu vlasti, tu srednju razinu vlasti je bilo 4 federalne jedinice i lokalnu upravu i samoupravu. I to je nešto što, ja mislim, zadovoljava jedan odnos između građanskog i kolektivnog, nacionalnog, ako hoćete, u Bosni i Hercegovini. Iz toga
sam na neki način uvjeren, iako danas ne vodimo raspravu širu oko toga, da to može biti rješenje i za druga dva naroda, a i za one koji izvana žele na neki način pomoći u uređenju Bosne i Hercegovine. To je čak moglo reći jedna kombinacija razgovora koji su dosad vođeni. Sjetite se Prutskog sporazuma kojeg smo i potpisivali u nekim fazama kao domaći predstavnici prije nekoliko godina, pa i Travanskog paketa od 2006. godine. Znači, pokušali smo napraviti jedan sažetak onoga što smo prepoznali u zadnjih 10 godina, što je interes strana u Bosni i Hercegovini. Ja sam danas uvjeren da je ovo jedno od rješenja koje možemo ponuditi svima i za koje vjerujem da možemo naći većinu u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Sljedeće pitanje ću započeti s jednim citatom. Naime, ne postoji ništa samo po sebi pogrešno s hrvatskim entitetom. To bi bilo, odnosno to bi riješilo mnoge probleme. Ovo se ističe u posljednjem izvješću Međunarodne krizne skupine za Bosnu i Hercegovinu. Njihovi analitičari vide kao mogući put izlaza iz sadašnjeg pravno-političkog kaosa, odnosno oživljavanje ideje na tragu Prutskog sporazuma, čiji ste zapravo vi bili i inicijator, a koji je zapravo vodio preustroju Bosne i Hercegovine upravo na te 4 federalne jedinice. Tada su Bošnjaci povukli svoj potpis i Prutski sporazum je propao. Gospodine Čoviću, je li moguće danas postići takvo što i mogu li se u Sarajevu naći partneri za takav novi pristup? Pa manje više sam na to pitanje odgovorio. Promišljenja na osnovu razgovora sa kolegama s kojima već dugo razgovaram i kod Bošnjaka i kod Srba nude kod mene jedan optimizam. Mada je sad izborna kampanja pa nastoji svatko i na tom pitanju dobiti neki poen. Činjenica je jedna da smo mi Hrvatski narodni sabor kojeg očistit ćemo na neki način povukli kao jednu nužnu potrebu združenog djelovanja Hrvata u Bosni i Hercegovini kad se pojavila alijansa 2000. godine. Jednako tako smo ga oživjeli nakon 10 godina, 2010. godine, jer smo procijenili da i međunarodna zajednica, ili dio međunarodne zajednice, ali jednako tako i predstavnici Bošnjačkog rada su procijenili tada da bi mogli riješiti pitanje Bosne i Hercegovine da na neki način ili asimiliraju ili rasele Hrvate Bosne i Hercegovine, odnosno sadašnja dva entiteta Daytona, znači Federaciju Bosne i Hercegovine, riješe pitanjem gašenja kantona ili županija, a Republika Srpska svakako je entitet srpskog naroda i time su mislili da ako izbace Hrvate, legitimne Hrvate iz vlasti, da 4 godine neće preživjeti. Ja sam uvjeren da ovo što se radilo u zadnjih nekoliko godina je posao koji je bio bez racionalne računice, podcijenila se snaga hrvatskog naroda, politička mudrost hrvatskog naroda i zbog toga sve ovo što smo radili vrlo jasno daje odgovor i onima, kažem još jednom, koji su zanosili se takvim razmišljanjima. Bosna i Hercegovina nakon takvih eksperimenata dotakla je svakodno političko, sigurnosno, pravno, organizacijsko, financijsko, ekonomsko, socijalno i uistinu to je nešto što meni daje jedan dodatan motiv kad čitam izvješća i krizne skupine u Bosni i Hercegovini. Kad izvješća čitam određenih inicijativa koji se pokreću u State Departmentu, kad čitam neke inicijative koje su već u formi konkretnih dokumenata došli iz Vijeća Europe, onda mi je sasvim jasno da su svi razumjeli. Dok se ne riješi hrvatsko pitanje o Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina se neće izvući iz ovog blata o kojem sam govorio, odnosno ona neće početi normalno funkcionirati. I zbog toga mi nudimo ruku na način. Želimo Bosnu i Hercegovinu kao svoju domovinu, ali u toj domovini moramo biti apsolutno ustavno, institucionalno, jednakopravni sa druga dva naroda. Želimo euroatlantski put Bosne i Hercegovine, snaženje gospodarstva i mnogi drugi stvari koji su nam nužne danas, ali želimo do kraja zaštititi svoj identitet u Bosni i Hercegovini. Da bi to uspjeli, nužne su nam ustavne promjene, nužna nam je izmjena izbornog zakona. I ja sam siguran, već nakon ovih izbora, kada dođemo u vlast, već od 13.10. ove godine, prva stvar koju ćemo pokrenuti je izmjena izbornog zakona, kako bi dobili svoju izbornu jedinicu, kako više niko ne bi računao sa mogućnošću uopće da jedan narod drugom bira predstavnike, kako u predsjedništvu, tako u dom narodu. Nedavno je predsjednik Republike Srpske, gospodin Dodik, rekao kako u parlamentu u Sarajevu neće proći ni vremenska prognoza dok ne prođe sporazum o izgradnji Južnog toka. Što će HDZ kroz zakonodavnu i izvršnu vlast
poduzeti da se riješi pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini? Pa vidite, to je pitanje kad imate instituciju i kad imate jasan stav u poziciji i naroda, a i države u kojoj živite. I to iskazuju ne samo gospodin Dodik, nego ja bih rekao svi lideri koji dolaze iz Republike Srpske. Oni su vrlo jasno kazali, ako neće proći neki projekti koji nas i globalno vežu za neka njihova politička, dugoročna, vanjsko-politička razmišljanja, a i gospodarsko snaženje Republike Srpske, neće više ništa ići. Na njihovu sreću, oni mogu danas povući vitalni nacionalni interes, ali mogu povući entitetski veto. I na taj način mogu, kažem, ovakve stvari izjavljivati. Jednostavno imaju instrumente da tako nešto provedu. Mi danas kao narod koji jeste po Ustavu definiran kao konstitutivan, međutim ni u jednom elementu drugom, ni Ustava, ni drugih zakonodavne regulative u osnovi ne upražnjava tu konstitutivnost, nema takve instrumente. Mi se možemo pozvati na vitalni nacionalni interes u Domu naroda, na razini parlamenta Bosne i Hercegovine i iza toga ta procjena ide na Ustavni sud Bosne i Hercegovine i opet kombinirano međunarodni predstavnici, predstavnici tri naroda odlučuju o svakoj odluci i pozivu na vitalni interes. Nas nema u tom entitetskom vetu ili nekim drugim stvarima, ne kao elementu koji mi želimo nešto blokirati, nego da druge natjeraju da vas moraju uvažavati kao takve. Ali ja sam duboko uvjeren da su ovi izbori zato i povijest. Povijesni da mi okupimo se u velikom broju, da sve ono što danas razmišlja na sličan način Hrvatsko, što voli Bosnu i Hercegovinu, ne samo Hrvatsko, jer ovo što mi predlažemo je za dobro čovjeka, za dobro i mog naroda, ali tvrdim i za svakoga drugog, jer nije okrenuto protiv bilo koga drugog, a u osnovi i za samu Bosnu i Hercegovinu. Mi nudimo na način da vrlo jasnim porukama kažemo moramo riješiti hrvatsko nacionalno pitanje, moramo dobiti kanal na hrvatskom jeziku kao dio RTV sustava Bosne i Hercegovine, moramo riješiti pitanje obrazovanja naše djece na maternjem jeziku, moramo u osnovi dobiti one ustavne elemente jednakopravnosti. Kada je pitanje izborni zakon, moramo to urediti na način da nam ne može neko drugi birati u ime nas i puno, puno drugih stvari. Tako da ja ne bih mogao slati poruke kako šalje gospodin Dodik, niti želim uopće na taj način komunicirati i razgovarati. Ali vjerujem da jezik kojim danas komuniciramo, snaga okupljena oko Hrvatskog narodnog sabora, šalje dovoljno jasnu poruku, možda i snažniju od ovoj koji šalje gospodin Dodik, da je došlo krajnje vrijeme da se riješi pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. U suprotnom, Bosna i Hercegovina će doživjeti katarzu iz koje će se više teško izvući. HDZ Bosne i Hercegovine napravio svoju vlastitu televiziju. Kada će Hrvati u sklopu javnog RTV sustava dobiti kanal na hrvatskom jeziku? Pa vrlo precizno, pokušavam već 15 godina. Prošao je vijeće ministara, danas se nalazi u parlamentarnoj proceduri, procjena je bila, zato nemao dovoljne većine o kojoj sam malo prije govorio zbog načina i sustava glasovanja u parlamentu Bosne i Hercegovine i vrlo jasnog opredjeljenja bošnjačkog naroda, koja povlači već drugi put nacionalni interes bošnjačkog naroda, da hrvatski narod ne može dobiti kanal na hrvatskom jeziku. Evo, vidite kakav je to samo apsurd ambijenta u kojem mi djelujemo kao narod sa druga dva konstitutivna naroda, koji se svim kunu da imamo sve elemente, da će nam dati elemente i tako dalje. Hrvatima niko ništa ne treba dati, pa i ni taj hrvatski kanal na svom jeziku. Danas u demokratskom svijetu ne postoji nigdje nacionalna manjina koji nema kanal na svojem jeziku, koji nema mogućnost da svoje djece obrazuje na svojem jeziku, odgaja na svom jeziku i tako dalje. Ja sam uvjeren da ovaj četvrtogodišnji mandat je upravo pozicija i prigoda da to pitanje riješimo. To nema nikakve veze sa našim internetskom televizijom Hrvatske demokratske zajednice. Organizirali smo je iz dva razloga, jedno kao poruku, tako da naši ljude evo i u Melbourneu, diljem Australije, Kanade, Amerike, uopće Novog Zelanda, čitavog svijeta, mogu preko interneta pratiti ono što mi radimo, jer smo u puno drugih elemenata evidentno zakinuti za prenos tih informacija. A s druge strane, da se kao politička stranka, moderno organizirano, uklopimo u trendove i tehničke mogućnosti i komunikacijske kanale koji danas postoje i s te strane jesmo ponosni da smo preteča svima, ne samo u Bosni i Hercegovini. Zato želimo taj dio i duha organiziranosti prenijeti i na Hrvatski narodni sabor i to je ta naša prednost, da ne udarati šakom o sto, prijeteći ne znam nekim drugim jezikom komunikacije, šaljemo poruke o našoj jednakopravnosti, nego upravo ovom drugom dimenzijom. Jednom formom jednog demokratskog sustava izražavanja, modernog organiziranja, politički, kroz našu političku akademiju organizirano naše ljude, da upravo, evo i preko internetske televizije, možemo svijetu kazati ko smo, što smo, da ne treba o nama drugi pričati. Da se pročita i naš kodeks
ponašanja i za ove izbore, pa da vidimo kakve kampanju vodimo kao narod, kakva smo to stranka. Da pogledaj naš izborni program, pa da vidimo koliko želimo kroz ovih sedam hrvatskih odgovora stabilizirati Bosnu i Hercegovinu. Za to nam sve treba internetska televizija danas, bez obzira na nju, ja sam uvjeren u naredne 4 godine da ćemo imati i kanal na hrvatskom jeziku kao dio javnog RTV sustava Bosne i Hercegovine. Očekujete li nakon izbora brzo formiranje vlasti? Pa ja sam optimističan, bez obzira što u Bosni i Hercegovini to često ne ide jedno sa drugim, sa realnošću i optimizam, ali nama druge nema. Stvarati jedno pozitivno ozračje, pozitivnu energiju i tu smo opet preteča u Bosni i Hercegovini, iako najmalobrojniji kao narod. Ja sam uvjeren, ako mi dobijemo rezultat kakav procjenjujem da ćemo dobiti, prognoze govore, evo 15 dana pred kampanju, da ćemo biti izraženiji od 70% hrvatskog glasačkog tijela, da ćemo mi dobiti šansu da vrlo skoro nakon izbora napravimo partnerstvo sa predstavnicima srpskih, odnosno bošnjačkih stranaka koji dobiju legitimitet unutar svog naroda, odnosno da ćemo se vrlo brzo nakon izbora okrenuti onim zadacima koji zadnjih 10 godina nismo rješavali, izbornom zakonu, ustavu, nekim gospodarskim pitanjima, pitanjima koji se vežu za partnerstvo za mir, da bi onda mogli vrlo brzo krenuti u rješavanje pitanja gospodarstva, socijalne politike i sve ono što je osnova normalnog funkcioniranja, čime bi stvorili ambijent da naši mladi ljudi ostaju ovdje, da ne odlaze zbog toga što nemaju svoje budućnosti u Bosni i Hercegovini. Znači, uvjeren sam, optimističan sam do kraja da ćemo vrlo skoro nakon izbora, prije nego bilo kada do sada, napraviti tu vlast. Vidimo da druge stranke u ovoj predizbornoj kampanji obećavaju stotine tisuća radnih mjesta. Vrlo iluzorno, što zapravo zvuči gotovo i nemoguće u ovakvom kaosu u Bosni i Hercegovini, kakva ona u stvari jeste. Zapravo HDZ Bosni i Hercegovini, odnosno HNS, to ne radi i ne nudi takva, evo ispričavam se na izrazu, lažna obećanja. Pa dobro, kampanja je mjesto kada ljudi dobiju priliku da kažu nešto što će i po njihovom vjerovanju bolje pozicionirati unutar glasačkog tijela kojem se obraćaju. I vidjeli smo mi to i u dosadašnjih 10 kampanja koje smo organizirali u zadnjih 20 godina od Daytona pa na ovamo, a vidjeli smo i što je realnost. Hrvatska demokratska zajednica ne može se priuštiti luksuz da se obraća svom glasačkom tijelu. Danas Hrvatska demokratska zajednica u Bosni i Hercegovini ima više od 36-37 tisuća svojih članova, mnogo simpatizera, i to glasačko tijelo traži jednu ozbiljnost. I zbog toga nas i podržava na ovakav način. Znači, bilo bi neodgovorno danas licitirati sa brojem radnih mjesta koje će neko otvoriti. Moje pitanje je zašto ih nije otvorio prije pola godine, prije godinu dana, ili što će se to promijeniti u narednih pola godine da bi mi sustigli takve neke moguće brojke. Nama treba pravna država. Kako ćete u ovakvoj pravnoj državi, koja danas apsolutno nije pravna, nema instrumente na kojima bi mogli je povezati sa modernim pravnim demokratskim svijetom, motivirati bilo koga, prije svega domaće poduzetnike, da nešto ovdje investiraju, da ne kažem strane investitore. Pravosuđe mora biti do kraja depolitizirano. Ne možete dizati političke procese nekom zato što je predstavnik nekog od konstitutivnih naroda ili ne do Bog nekih predstavnik neke političke opcije. A toga svega u Bosni i Hercegovini ima. Vi morate vrlo jasno uvjeriti ambijent oko sebe, a on je vrlo osjetljiv, taj kapital je vrlo osjetljiv, da jednostavno imovina ljudi koji se investira, njihova osobna sigurnost je zajamčena kvalitetnim i ustavom i rješenjima kroz zakonodavstvo koje definira i samu ekonomsku oblast ili puno druga. Mislim da ćemo morati intenzivno raditi na izmjeni zakonodavstva, dati vrlo kvalitetna ohrabrenja biznismenima koji žele investirati, izmjenama fiskalne politike, rasterećenjima, poreznim kad je u pitanju gospodarstvo, ali, kažem još jednom, sve to mi moramo prije svega urediti ovaj ambijent, vjeru u ovu državu, da smo svi prema zakonu jednaki, da jednostavno ne mogu ja kao predsjednik jedne stranke imati svoje suce, tužitelje, ne znam kakve istražne radnje koje se provode na taj način, jer u takvom ambijentu ne vjerujem da ćemo otvoriti jedno radno mjesto, a ne desetke ili stotine tisuća. Nama treba stotine tisuća radnih mjesta. Da bi to uspjeli, imamo vrlo jasan program, mi ga nudimo vrlo razgovjetno, gospodarski program, napravili su ga naši eksperti i to je jedan posao koji zahtijeva jedan ogroman trud svih u Bosni i Hercegovini. Nije dovoljno to radi samo predstavnik Hrvatskog narodnog sabora i HDZ-a, to moramo združeno raditi sa predstavnicima drugih naroda koji po Ustavu
ulaze u vlast, djelovanjem parlamenta, izvršne vlasti na svim razinama gdje nadležnost za gospodarstvo postoji. Znači, vrlo jasno, HDZ je preozbiljna stranka, preodgovorna stranka, debilitirala sa tim brojevima i u našoj komunikaciji sa glasačkim tijelom, u našoj komunikaciji sa gospodarstvenicima, kad sam krenuo u kampanju, u jednoj drugoj fazi kampanje prije nekih mjesec dana, susreo sam se u svim područjima Bosne i Hercegovine, od Orašija, Viteza, Mostara, Širokog Brijega, Kupresa, sa više od 300 gospodarstvenika. I čuli smo njihov glas, što njih opterećuje, što bi njih motiviralo da novac koji zarađuju eventualno ponovo investiraju ovdje. Da čujemo kakve su im prepreke. I onda se čuje puno toga što je opterećenje administracije, jako dugo vremena čekanja na određene dokumenta koji su im nužni, pa do ovih poreskih opterećenja. Poticaja iz države koja se daje iz federalne razine, smo mi u zadnje 4 godine poticaje davali u poljoprivredi nekome ko nema, kako kod nas kaže, oni posud za cvijeće na prozoru, a oni koji se stvarno bavili poljoprivredom nisu mogli blizu prići takvi poticaj, jer nisu bili pripadnici ove jednole političke opcije. To je to pravno uređenje, to je ta jednostavno pravna država. I ja sam, kažem još jednom, uvjeren da ovo što mi nudimo je do kraja uravnoteženo. To je dokument koji možemo sutra, nakon mjesec dana ili nakon godinu dana, ponovno iznijeti u javnosti i kazati to smo nudili, ovo smo radili. A i oni koji listiraju s različitim brojkama imaju svoj interes, međutim to će glasači ovaj put, siguran sam, znati prepoznati. Nakon državnog udara 2011. godine Hrvatski narodni sabor se ponovno aktivirao, sjednice predsjedništva i glavnog vijeća su česte, međutim jedan odjel je stalno prisutan u javnosti, a to je odjel za iseljeništvo, koji već evo i 3. godinu uređuje emisiju za Hrvate izvan domovine i u domovini. Osim toga prisutan je i humanitarni rad kao i politički. Često dolaze predsjednici koordinacije HDZ-a i svijeta, a i predstavnici CDU-a. Jeste li zadovoljni radom tog tijela i drugih odjela unutar glavnog vijeća? Pa glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora je ta izvršna operativna institucija, nju predvodi dr. Božo Ljubić, sa svojim odjelima koji su danas uistinu brojni i pokrivaju sve oblasti života jednog naroda ili jedne skupine ili građana Bosne i Hercegovine, i ja mislim da su u službi baš svih, radi dosta dobro. Ja bih rekao da svaki odjel može biti puno bolji, međutim možda u svemu upravo prednjači ovaj odjel o kojem vi govorite i upravo komunikaciju koju smo napravili, evo i ovim mostom u kojem se ja danas na neki način obraćam javnosti koja to može čuti, postali smo jedan potpuno novi iskorak u komunikaciji sa našim ljudima vani, jer ljudi izvana, iako danas imaju moderna sredstva komuniciranja, društvene mreže su takve, internet je dostupan maltene svima, jednostavno počesto nemaju vremena zbog svoje svakodnevnice baviti se nama, mislim da česti odlasci, razgovori sa našim ljudima vani su prevažni, jer ti ljudi u osnovi osjećaju bilo naroda ovdje, osjećaju duh te same Bosne i Hercegovine, mnogo bolje razumiju odnose ovdje nego ini koji dođu iz svijeta, administrativno postavljeni ovdje, koji treba po 3-4 godine da nauče uopće gdje su došli. Ja bih kazao, treba im jako puno vremena da zagrebu malo po ovoj tvrdoj zemlji, evo kad govorimo o Hercegovini, ali isto i o Bosni, da shvate da tu Hrvati žive tisućljećima. I da ta slojevita povijest uistinu se ne može izučiti na osnovu jedne referade koju im neko pripremi kad dolaze ovdje. I s te strane mislim da mi moramo intenzivnije raditi sa svim našim prijateljima izvana. I kad je u pitanju Europa, pa i spomenuli ste o CDU, Europska pučka stranka i mnoge druge, ali jednako tako sa našim ljudima koji veže nešto sa Bosnu i Hercegovinu, za Hrvatsku, za ovaj kraj. I s te strane mi smo danas već HNS izmjestili kao jedno nužno zlo u Kosaču, Hrvatski dom kraljice Katarine Kosače, odnosno Stjepan Kosače u Mostaru, kako bi na neki način institucionalno ga posebno pozicionirali, dali mu jedno ključno mjesto. To je u središtu samog grada Mostara i vjerujem da ovih dana ćemo tamo potpuno i preseliti, kako bi svima poslali poruku da se hrvatski narod organizirao na jedan potpuno novi način. Zato poruka svima koji ovo slušaju. Hrvatski narodni sabor, to je odgovor hrvatskog naroda i svih političara koji razmišljaju za dobro čovjeka, za dobro hrvatskog naroda i svoje Bosne i Hercegovine, da vrlo jasno pokažemo da oko ključnih stvari kroz Hrvatski narodni sabor ćemo se morati dogovarati.
a Hrvatski narodni sabor, da i to razumijemo vrlo kratko, to će biti svi oni predstavnici koji evo sada budu izabrani na vlasti, koji je birao hrvatski narod, od općinske razine, županijske, entitetske do državne razine vlasti, to je više od 500 ljudi koji onda imaju jednu odgovornost da o svim ključnim životnim pitanjima i hrvatskog naroda i Bosne i Hercegovine zauzmaju stajališta kroz jednu takvu instituciju. I evo, veselim se da naši odjeli već nekoliko godina ostavljaju traga u svom djelovanju i kad je u pitanju svijet. Evo, gospodine Čoviću, za kraj zamoljena sam od glavnog i odgovornog urednika Radio Melbourne, cijenjenog i uvaženog kolege Petra Gele, da vam postavim nekoliko pitanja. Evo, kolega Gelo pita, do unazad godinu dana, dakle, promatrano iz kuta Europske unije i Amerike kao iz kuta federalnih partnera, Hrvati u Bosni i Hercegovini predstavljali su problem. Kako je došlo do toga i kakvi su bili i je li još uvijek postoji opasnost, odnosno postali opasni planovi za Hrvate u Bosni i Hercegovini? Pa ja mislim da su mnogi koji su razmišljali na takav način odustali od projekta eliminiranja Hrvata iz Bosne i Hercegovine, iz političkog života. Popis stanovništva je prvi odgovor koji smo napravili izvrstan. Kad nas je negdje oko 550 tisuća popisano u Bosni i Hercegovini. Druga stvar koju smo intenzivno radili je upravo da svojim jezikom komuniciranja, koji smo apsolutno naprijedili, otvorimo vrata i našeg Zagreba. Tako da smo i u Zagrebu, bez obzira ko je na vlasti, razgovarali sa svima i dobili potporu od svih za ideju da se mora na poseban način skrbiti o Hrvatima Bosne i Hercegovine, odnosno, ključna ideja je bila da svi razumiju, jer to je prava istina. Ako ne bude Hrvata u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda, kao jednakopravnog naroda, Bosna i Hercegovina će se raspasti. To je sasvim izvjesno. U biti mi smo jedini taj kohezivni faktor koji drži još Bosnu i Hercegovinu na okupu. I ja bih rekao da djelujemo mnogo, mnogo snažnije nego što to rade predstavnici drugog naroda iz dva razloga. Jedan što smo takvi, a drugi što jednostavno osjećamo svoju potrebu da nam treba sustav. Jer jedino u uređenom sustavu znamo komunicirati na pravi način. S te strane, kažem, bez obzira na iskušenja koje smo do sada imali, nećemo uopće zaboraviti i planove oni koji su mislili asimilirati ili seliti Hrvati, to su javno govorili. Sjetite se još vremena Hercegovačke banke i mnogih drugih projekata u zadnjih 15 godina zatvaranja ili ostavljanja bez bilo kakvih prava na stotine dužnosnika hrvatskog naroda, dominantno Hrvatske demokratske zajednice, smjenjivanje svih onih koji su im se suprotstavili. I evo danas možemo kazati, imalo je smisla uspravno stajati, imati kralježnicu, pokazati da je svoje dostojanstvo. I s te strane, kad vidim i razgovaram sa velikim brojem predstavnika međunarodne zajednice, ja duboko vjerujem da više nikom neće pasti na pamet da uđe u neke eksperimente takve vrste. I kada budete izabrani za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, što u Australiji, a i cijeloj dijaspori nitko ne sumnja, što će biti vaši prvi potezi, odnosno što će biti vaši prioriteti? Pa što se tiče rada, mi imamo ogroman jedan zadatak ispred sebe, stabilizirati odnose. Mi smo potpuno nestali u vanjskoj politici. Mi od Jadranka Prlića nemamo ministra vanjskih poslova, a niko više i ne zna kad je on bio to, znači negdje 97. godine. Za to vrijeme u Ministarstvu vanjskih poslova po našoj diplomatskoj mreži skoro da nema Hrvata, jer su se samo izmjenjivali predstavnici bošnjačkog srpskog naroda. Ako nemate zadnjih 8 godina ni člana predsjedništva Hrvata, jasno je onda kakva nam je ta vanjska politika. Prioriteti su ustavna promjena, ono što je ovlast predsjedništva, izmjena izbornog zakona, na vanjskom planu pokrenuti proces kandidatskog statusa za Europsku uniju, znači euroatlantski paket je nešto što je naš cilj, i mnoga druga pitanja o kojim sam govorio, gospodarstva, pravne države, socijalnog uređenja, našeg jačanja, našeg identiteta i zaštite prava i digniteta hrvatskih branitelja, odnosno zaštite vrijednosti Domovinskog rata. Kad je pitanje ova vanjska politika, i zato mi je drago da evo mogu na ovakav način komunicirati i sa gospodinom Gelom, dragim prijateljem Petrom, i sa svim prijateljima s kojim se sve često čujem, jer već dugo vremena obećajemo kako ćemo i doći u Australiju organizirano, kao, evo, ja se nadam, moja prva posjeta Australiji koja će biti na proljeće, vjerojatno izdogovorana, bit će u funkciji hrvatskog člana predsjedništva, ali i sa kompletnim institutom Hrvatskog narodnog sabora, i vjerujem da ćemo dobiti prigodu tada da naše ljude još detaljnije upoznamo sa svim onim što radimo. Ja duboko vjerujem, kažem još jednom, da ideja koju imamo, ideja Hrvatskog narodnog sabora, našla je apsolutnu potporu Hrvata diljem, političkih Hrvata koji su organizirani diljem svijeta.
i da je vrijedi dalje na neki način promovirati, odnosno i svi oni koji su zalutali, koji će dobiti jednu kaznu povijesti, to je sasvim izvjesno. Mi ih pozivamo u konačnici da se priključe ovako jednom projektu, jer on je jednostavno jedna nužda i nešto što vuče na neki način Hrvate, jedan projekat u kojem ćemo sa mnogo više vedrine moći gledati na budućnost. Projekat koji će garantirati da će naša djeca ovdje ostajati, ovdje se odgajati, školovati i živjeti. Kada planirate posjetiti Hrvate Australije i evo što im sada možete poručiti? Pa evo, više puta obećavao i mislim da na ovaj proljeće dogovorit ćemo kada je to najprimjerenije zbog klimatskih, političkih, svih drugih uvjeta koji su na tom prostoru. Ta posjeta će svakako biti 2015. godine i ja im poručujem da budu uz nas. I kad se nekad možda razočaraju našom razjedinjenošću i tako dalje, evo da upravo kroz ove projekte kakve mi danas iz HDZ-a i kroz sve stranke Hrvatskog narodnog sabora šaljemo, da nas na neki način, da nam budu vjetar u jedra na zagovoru onog što mi govorimo ovdje. Taj zagovor je uistinu vrijedan, jer kad on dođe iz svih krajeva svijeta gdje žive danas Hrvati, a osobito iz udaljenih krajeva kako je naša Australija, da tamo ljudi osjećaju dobro šta znači domovina i tako dalje, s tom svojom odvojenošću, za nas puno znači. Ta riječ možda više vrijedi od tisuće riječi koje ćemo mi slika poslati ovdje. Tako da budete uz nas, mi radimo jedan krajnje odgovoran posao, želimo do kraja služiti svom hrvatskom narodu. Gospodine Čoviću, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i sudjelovanje u programu Radija Herceg Bosne, Radio Most, Radio Melbourne u Australiji. Hvala vam lijepo i još jednom pozdrav svima onima koji su nas slušali. Osoban pozdrav našem Petru Gijeli. Želim vam svako dobro i u ime kolega s radiopostaje Melbourne na pobjedi, na izborima, naravno, u što više nema sumnje, nema dvojbe, dakle, vaša pobjeda je neupitna. Evo, to je dakle nešto što sam zamoljena i da vam prenesem iz Australije i u svoje osobno ime. Još jednom hvala vam lijepo, srdečan pozdrav i svako dobro vam želim. Drage Hrvatice i Hrvati iz Australije i cijeloga svijeta, i vas također srdačno pozdravljam uz još jednu napomenu. Do sada ste nas mogli samo slušati, a evo od sada nas možete i gledati na internetskoj televiziji, odnosno na stranici Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine. Još jednom svima vama zahvaljujemo na pozornosti, srdačan pozdrav i svako dobro vam želimo.